Pa sudeći prema odbijenici Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih, čini se da je politički atak koalicijskog partnera HDZ-a i politički pritisak na ono što će se na sveučilištima poučavati i proučavati uspio. Kršitelj Ustava Andrej Plenković i njegov ministar Radovan Fuchs odlučili su potpuno ignorirati Ustav koji jamči autonomiju sveučilišta, koji jamči znanstvene i istraživačke slobode. I to je vrlo opasan presedan. Pitam se što je sljedeće, da će neki zastupnik dovoditi u pitanje, ne znam, Darwinovu teoriju ili će biti uvjerenja političkog da je zemlja ravna ploča pa će tražiti da se u određenim sveučilišnim i studijskim programima izbace upravo ti dijelovi. Ovo je zaista ozbiljna situacija i nije mi jasno zašto je ministarstvo sebi uzelo za pravo ovako grubo kršiti Ustav i zakone Republike Hrvatske. Ako sam dobro shvatila, ovo je jedini program od njih desetak koji su na isti način pristupili inicijalnoj akreditaciji, dobili su pozitivne domaće i međunarodne recenzije, prošli su postupak vrednovanja i na fakultetu i na sveučilišta, jedino ovaj program je dobio odbijenicu i zaustavljanje na ovoj instanci ministarstva i šalje ga se u ponovnu akreditaciju. Ja ću samo podsjetiti da je Mađarska jedina zemlja koja je dekretom Orbanovskim zapravo poništila i zaustavila rodne studije. Očito je našim političarima i dalje uzor Mađarska i Orban, ali nažalost u onom dijelu grubog kršenja pozitivnih civilizacijskih dosega, ljudskih prava, pa i ovih sveučilišnih, odnosno znanstvenih prava i slobode.